htjeli bi se obratiti u ime Hrvatskih suverenista vezano za cjelokupnu situaciju oko afere INA i samih akcija kako oporbe u cjelovitosti, tako i nas, kluba zastupnika Hrvatskih suverenista. Naime, Hrvatska je u zadnjih nekoliko godina doživjela niz afera koruptivnih radnji u koje su bili uključeni prvenstveno političke elite. Ovaj niz afera ne bi izdržala niti jedna Švicarska, a kamoli jedna Hrvatska. I dok smo mi danas ovdje raspravljali, vjerojatno je netko iz državnih tvrtki izvukao nekoliko miliona ili desetaka miliona kuna, što je već nažalost postalo uobičajeno. Najbolje opis ove vlade je svakog tjedna afera jedna. Jer očigledno svi ministri koji su zadnje dvije vlade Andreja Plenkovića bili smijenjeni, su bili smijenjeni zbog sumnje na korupciju, odnosno velik dio njih, kao isto tako i čelni ljudi brojnih tvrtki koji su u većinskom državnom vlasništvu. To samo pokazuje da Andrej Plenković i njegova vlada moraju snositi političku odgovornost za sve ovo što se događa u hrvatskom društvu. Mi ćemo tijekom ove jeseni u Hrvatskom saboru pokrenuti niz inicijativa. Jedna od njih je i izmjena Kaznenog zakona, gdje ćemo zatražiti posebne stavke u Kaznenom zakonu da se oni koji opljačkaju državnu imovinu budu u mogućnosti kažnjeni sa doživotnom kaznom zatvora. Smatramo da jednostavno samo na taj način možemo uvesti reda u hrvatsko društvo, jer pogledajte što se događa. Imamo na desetke afera u zadnjih nekoliko godina gdje su glavni akteri i osumnjičeni u tim aferama. Velika većina njih je na slobodi, brani se sa slobode, ti sudski procesi traju više godina, neki čak desetak godina, i ako itko dobije neku zatvorsku kaznu, ona je relativno mizerna, od svega nekoliko godina zatvora. Jer pod postojećem Kaznenom zakonu, čak ako se radi o udruženom zločinačkoj organizaciji u gospodarskom kriminalu, najviša kazna zatvora je 15 godina, što je jednostavno neprihvatljivo kada se radi o ovakvim iznosima i ovakvoj pljački državne imovine. Republika Hrvatska nije ničija privatna prečija. Ona pripada svim njenim građanima, mnogi su dali svoje živote za stvaranje ove države, prolili svoju krv da bi danas povlaštena kasta pljačkali ovu državu kako im se prohtije. Stoga treba zakonski urediti neke stvari i kada isti završe 50 godina iza rešetaka, onda će to biti primjer svim ostalima. Imat ćemo još evo niz drugih inicijativa o kojima će nešto reći kolegica Vučević.